Svakoga od nas neka opečati snaga krvi jagančeve, nadvratnike i dovratnike našeg života, da duh bezakonja, smrti, nesreće, bolesti, jada, očaja, krivnje, optužbe, nesigurnosti, nek se ukloni svako zlo pakleno po znamenju svetoga križa, nek se iskorijene sve opačine, svaki utjecaj tame, upliv zloće, upliv duha laži, đavolske sugestije, strašenja, uznemiravanja, duh očaja, nek se iskorijene, ponište djela tame. Svi oni koji trpe od anksioznosti, crnila, depresije, očaja, prisilnih misli, sumnji, tlačenja, uznemiravanja, neka sada u sili Duha Svetoga, dvosjeklim mačem Duha Svetoga, zlatnim mačem Isusa Krista budu oslobođeni. Po znamenju Svetoga križa, u sili Duha Svetoga, kršim svaku vražbinu i kletvu, sve što je nabačeno, učinjeno, protiv sreće, zdravlja, napretka, braka, obitelji, ljubavi, mira, financija, komunikacija, odnosa, poništavam sve uroke na bolest, na nesreću, na raspadanje, sve što je učinjeno protiv razdora, protiv bračnih drugova, protiv obiteljskih odnosa, protiv zaruka, kršim sada po znamenju Svetoga križa i molim milost i snagu Duha Svetoga da se sada izlije u obilju, vatrom svojom Duše Sveti sada u ognjenim jezicima pročisti svaku dušu i natopi milošću da duh bezakonja, smrti, nesreće nema više mjesta ni uporišta u našem životu. Neka se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati Isus Krist jest Gospodin na slavu Boga Oca. Amen, aleluja. Sveti Mihaele, arkanđele, brani nas u boju, budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla. Neka mu Bog zapovjedi, ponizno molimo, a i ti, vojvodo, vojske nebeske, Sotonu i druge pakosne duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću u pakao protjeraj. O Marijo, majko milosti, majko milosrđa, ti od đavla nas obrani. Na času smrti ti nas primi, začeće tvoje neoskvrnjeno, prečista Bogorodice, veselje navijesti svemu svijetu, jer je od tebe isteklo sunce pravde, Isus, Bog naš, koji odriješiši prokletstvo, poraziši Sotonu, smetavši smrt, dade nam život vječni